svima, dobrodošli na moj beauty, fashion i vlog kanal. Kao što vidite po naslovu, u današnjem videu ću vam dati neke ideje što se tiče YouTube ideja, šta vi to da snimate. Ukoliko nemate ideju, daću vam neke ideje, znači bit će 30 plus ideja. Tako da ne dužim, krenut ću odmah. Ispred mene ovdje imam svjestičicu u kojoj su ideje napisane, tako da samo ću vam redom pričati koje to ideje ja imam. Ovako, šta se nalazi na mom telefonu, taj video ne znam s kojeg razloga, ja lično ne volim da ga gledam, ali taj video je baš popularan, mnogo ljudi gleda i uvijek je bukvalno taj klip popularan. Zatim šta se nalazi u mojoj torbi klip, da li će to biti torba za putovanje, da li će to biti torba koju nosite svaki dan, torba za posao, torba za grad, torba za izlazak, torba za bukvalno bilo kakav video koji je sličan tome. Onda možete da snimite moje kolekcije videe, bilo koju kolekciju koju imate, da li će to biti nakita, minđuša, karmina, labela, tašni, štikli, parfema, patika, bukvalno bilo koje kolekcije. Zatim sljedeći video jeste haul video, znači bilo šta kupite. A ako je to u pitanju odeća, odradite try on haul video, zato što niko ne želi da vidi samo stvari kako držite i pokazujete, svi žele da vide kako zapravo te stvari stoje, tako da obavezno ubacite try on deo u klipu. Ukoliko je to samo neka kozmetika ili nešto, samo uzmete proizvode jednostavno i pokazujete. Zatim zimski haul, ljetni haul, proljećni haul, Black Friday haul, bukvalno bilo koji haul video. Onda dajte neke ideje možda za maskice, kao što su za kosu, za lice, neke DIY klipove, bilo kakve DIY klipove, oni su također svi bukvalno gledaju. Tako da bilo kakve DIY klipove koje imate u planu, koje imate ideje, bukvalno bilo kakve. Zatim pokažite neke najbolje proizvode iz tih vaših kolekcija. Naprimjer, pokažite vaših 5 omiljenih ili najboljih, naprimjer karmina iz vaše kolekcije, labela, tašni, naprimjer haljina također. Možete pokazati svojih 5 omiljenih haljina koje su za leto, svojih 5 suknjica, svojih 5 omiljenih jaknica, bukvalno bilo kakve takve klipove. Onda, na primjer, možete pokazati šta kupiti nekome za neku specijalnu priliku. Na primjer, šta kupiti svojoj devojci za 8. mart. Na primjer, šta kupiti svojoj mami za njen rođendan. Bukvalno bilo kakve takve klipove gdje kupujete nekoga za nešto, da date neke ideje. Na primjer, također ideje pokloni za novu godinu, pokloni za rođendane. Bukvalno bilo kakve ideje što se tiče poklona. Onda možete odraditi klipove što se tiče odnevnih kombinacija. Znači, da li će to biti kombinacije za svaki dan, kombinacije za leto, basic kombinacije, outfiti za izlazak, outfiti za večeru, outfiti za noćni život, bukvalno bilo koje ideje outfita. Onda pokažite vašu šminku što se tiče svakog dana. Pokažite ljudima koje vi to proizvode koristite, koje vi to proizvode koristite, kako se šminkate, odradite jedan video koji će biti detaljan što se tiče te stvari, zato što to svi vole da gledaju, jednostavno devojke koje tek počinju. Možete također da uradite odvojen video šminka za početnike, pošto devojke koje tek počinju da se šminkaju žele da vide šta vi to koristite, kako ga koristite i tako dalje, tako da bi to bio sjajan klip. Možete šminka za izlazak, šminka za maturu, bukvalno bilo koja vrsta tako klipa gdje se šminkate za neku specijalnu priliku, za svaki dan jednostavno, za početnike, za maturu kao što rekao, za rođendane, bukvalno bilo koji takav klip, šminka za slikanje. Zatim možete snimiti neke rutine kao što su jutarnja rutina, dnevna rutina, noćna rutina, hair care rutin, vaše lice šta vi to radite rutina i bilo koje rutine. Onda možete isprobavati nekih slatkiša, neke hrane koje su iz neke države iz koje vi niste. Naprimjer, isprobavanje talijanskih slatkiša, isprobavanje talijanske hrane, isprobavanje kineskih slatkiša, ne znam ni ja, iz bilo koje države isprobavanje neke nove hrane. Da li će to biti slatkiši, da li će to biti pića, da li će to biti hrana, bilo kakvi i takvi klipovi. Zatim možete pokazati vaše također kolekcije vaših maskica za telefon. Zatim možete pokazati vašu kolekciju šminke. Da li ćete to odraditi u odvojenim videima kao što ću ja na primjer odraditi, ili ćete pokazati svoju celokupnu kolekciju ove šminke. Na primjer, ukoliko želite da pokažete razdvojeno, ukoliko ne želite sve u jednom klipu da pokažete, počnete na primjer sa paletama senki, pa sa četkicama, pa sa foundation, pa sa puderima, pa sa beauty blenderima, pa bilo sve što imate samo odvojite u različite klipove i tako ćete dobiti više klipova, ne samo jedan. Zatim sljedeći klip, vaše najbolje palete iz vaše kolekcije. Kao što sam rekla, najbolji karmini, najbolja labela, najbolje palete, najbolje maskare, najbolji blushevi, najbolji highlighteri, najbolji primeri, bukvalno bilo kakve takve klipove. Onda možete da uporedite drogerijsku šminku vs skupa šminka. Znači imate drogerijsku i skupu šminku i sada trebate da kažete koja je razlika između drogerijske i skupe, da li se ta skupa šminka više isplati kupovati nego ova jeftinija, da li je ta skuplja šminka bolja od ove jeftinije ili da li je ova jeftinija bolja od skuplje. Uglavnom uporedite ih, dajte im razliku, kažete da li treba kupovati tu skuplju šminku, da li ne, koja je razlika između skuplje i jeftinije i tako dalje. Sljedeća, možete da odradite make-up challenge, na primjer da imate timing za šminkanje, na primjer 5 minutes make-up challenge, to je 5 minuta make-up challenge-a. Onda možete da odradite make-up challenge ispod 20 €. Zatim sljedeći klip koji možete da odradite jeste kad kupite neki novi proizvod, da ga isprobate na kameri i da kažete vaše prve utiske, kako vam se dopada, koji je to proizvod i tako dalje. Zatim možete da odradite neke make-up tips. Znači bilo kakve tips što se tiče šminke, što se tiče noktiju, što se tiče šminkanja, bukvalno bilo koje tips vide. Onda na primjer možete da odradite klipove od 5 stvari, 10 stvari, 13 stvari koje svaka devojka treba da ima, da li će to biti u ormaru, da li će to biti opet vezano za šminku, vezano za nakid, bukvalno bilo šta, ne znam sad ni ja tačno šta. Ali bukvalno bilo koji takvi klipovi. Zatim 24 časa izazove. Ti klipovi također su mnogo gledani, na primjer 24 sata provodim samo u svojoj sobi, 24 sata provodim u auto, u kupatilu, bukvalno 24 na balkonu, bukvalno 24 časa klipove. Zatim možete da date neke ideje frizura. Znači neke frizure, da li će to biti frizure za specijalne prilike, da li će to biti frizure za svaki dan. Dajte neke ideje što se tiče frizura. Zatim možete da odradite DIY smoothie s klipovim. Svakodnevna ishrana, naprimjer Day with me vlogovi, what I eat in a day. Znači pokažete šta vi to jedete svakodnevno, šta vi to radite svakodnevno, bilo koji takav klip on dobro radi. Možete također pokazati, na primjer, klip jedete jedan dan, dva dana, tri dana, jednu sedmicu, samo zdravu hranu. Tako da bilo koji takvi klipovi oni savršeno rade. Onda pokušavanja popularnih hakova, da li će to biti za YouTube, sa TikToka, sa Instagrama, sa YouTubea. Znači da isprobavate te neke popularne hakove i da vidite da li rade, da li ne rade i da pokažete da li rade ili ne rade i da pokažete krajnje rezultate. I još jednu ideju koju ću vam dati jeste pakovanje za put. Znači pokažete šta vi to pakujete od šminke, šta vi to pakujete od garderobe. I također kad odete na taj neki put radite vlogove, gdje vi to idete, šta vi to radite. Bukvalno pokazujete sve što se tiče tog puta. Kada se vratite odradite klip od pakovanja. Znači sve te stvari da vraćate, šta ste kupili tamo u toj državi u kojoj ste bili. Bukvalno ima milion klipova što se tiče tog nekog putovanja. I ljudi moji, nadam se da sam vam dala neke ideje i da vam se ovaj video svidio. Ukoliko jeste, obavezno ga lajkujte, subscribeujte se na moj kanal i kliknite ono zvonce da vam obavještenje stigne svaki put kad izbacim novi video. Pišite mi obavezno dole u komentarima šta još želite da vam snimam. Tako da više ne dužim, vidimo se u nekom narednom klipu. Ćao!